Lijep pozdrav svima. Ovo je prva video lekcija o jednom od najkontroverznijih filozofa ikada. Možda i jednom od najprepoznatljivijih filozofa ikada. Riječ je o Friedrichu Nietzscheu. Rodio se 15. listopada 1844. godine. Otac mu je bio pastor, što je vrlo ironično s obzirom na neke Nietzscheove filozofske stavove. Predavao je klasične jezike u Baselu, međutim, zbog krhkog zdravlja morao se povući u mirovinu sa svega 35 godina. Zbog svoje bolesti, dobar dio života proveo je u Italiji. Sve, kaže, počelo jakim glavoboljama, zbog kojih je također znao reći da mu je 200 dana godišnje prolazilo u bolu i patnji. No on je tu svoju bol u glavi nazivao psom, jer je isto tako bila vjerna, napadačka i bestidna, no u drugu ruku opet zabavna, a isto tako i mudra, baš poput psa. Njome je nekako mogao vladati i na nju je mogao istresti svu svoju zlovolju koje nije falilo. Posljednjih 10 godina života psihički je obolio. Prije toga je 1888. godine postao paraliziran i pao je u depresiju. Znao je reći da je bolestan čovjek u duši zdraviji nego zdrav čovjek. I da čovjek zapravo ozdravi kad zaboravi na liječnika i na bolest. Bilo je još mnogo tih njegovih aforizama koji su se referirali na čovjekovo zdravlje. Posthumno su nacisti preuzimali neke njegove teze i preoblikovali ih da bi glorificirali vlastiti režim. U tome im je pomogla Nietzscheova medicinska sestra. Ona je dakle falsificirala neke Nietzscheove ideje. Što se tiče razvoja filozofije, Nietzsche je smatrao da se filozofija vrlo dobro razvijala do pojave Sokrata. Zašto? Zato što je bila neka zdrava ravnoteža između dionizijskog i apolonskog. Dionizijsko je sve ono što naglašava preobilje života, nekakav zanos prema bogu Dionizu, bogu vina i veselja u staroj Grčkoj. Dakle, to je stavljalo fokus na nekakvu snagu, a najbolje se to sve očitovalo u glazbi. Apolonsko je ono što poziva na pravilnost, mir, trijeznu svijest prema grčkom bogu Apolonu, bogu ljepote. A to se sve najbolje očitovalo u arhitekturi. Vrhunac te ravnoteže, kaže Nietzsche, između dionizijskog i apolonskog možemo vidjeti u grčkim tragedijama. No, dolaskom Sokrata stvari se mijenjaju i filozofija ulazi u nekakvu dekadenciju. Dakle, počinje se kvariti. Zašto? Zato što je Sokrat svojim intelektualizmom stavljao prevelik naglasak na apolonsko, dakle na pravilnost i mir. Počinje se gubiti ta ravnoteža između dionizijskog i apolonskog. Zašto? Jer je stavljena sad veća težina na apolonsko. Više se ono počelo isticati. I kaže Nietzsche da se kultura od toga nikad nije oporavila i da od tada stalno nazaduje. To se u Nietzscheovoj filozofiji naziva nihilizmom, što je nekakav temeljni pojam njegove filozofije i dolazi od riječi nihil, što znači ništa. Zašto ništa? Iz vrlo jednostavnog razloga. Ništa ne valja. Sve smo podredili nekakvom razumu. I kulturu čak, kaže Nietzsche. Samim time sve je izgubilo nekakav svoj zasluženi zanos. Ne možete kulturu podrediti razumu. Jer razum nije zanimljiv. Razum ne podržava zanos. Uživanje u trenutku. Nego da se spustite na zemlju, da budete pravilni i mirni. U čemu je fora? Ono što je tu dekadenciju ubrzalo, kaže Nietzsche, jest kršćanstvo. Zašto? Zato što je kršćanstvo stavljalo naglasak na drugi život, onostrani život. Dakle, mi se na ovom svijetu moramo ponašati tako i tako da bismo zaslužili vječni život tamo na negdje na drugoj strani. Samim time opcije na ovom svijetu su nam sužene. Opet ne možemo uživati u ovozemaljskim stvarima. Ne možemo biti u ovozemaljskom zanosu jer moramo živjeti po nečijem naputku da bismo tamo negdje živjeli vječno. I onda ovozemaljska kultura pati. Uostalom, kaže Nietzsche, kršćanstvo stvara moralne slabiće, beskičmenjake,
kojima drugi govore kako se ponašati i kojima drugi zapravo ukazuju na asketski život. S obzirom da bi takvi ljudi prema kršćanstvu završili u raju, kaže Nietzsche da u raju nema niti jednog zanimljivog čovjeka, a sve tobože veliki ljudi. U paklu je ekipa. Zbog toga, kaže Nietzsche, ostanite vjerni zemlji. Nietzsche je bio protiv svakog okupljanja gomile. Što nekako ide u prilog da on ipak nije bio nekakva preteča nacizma, jer je to bio nekakav mas pokret, nekakvo okupljanje gomile. Mada je Nietzsche više ciljao na kršćanstvo. E sad, zašto je kršćanstvo uopće uspjelo, pita se Nietzsche. Zapravo je odgovor jednostavan. Ljudi su tražili nekakve sigurnije horizonte, nekakvo lakše uljepšavanje svačijeg života. Kršćanstvo im je nudilo utjehu. I sve to lijepo zvuči, kaže Nietzsche, ali ne treba narod zavaravati, nego se svatko treba brinuti za svoj rad i za svoj život. Ne treba se uzdati u nešto onostrano što se ni ne vidi. Ovako ispada da kršćanin bez svoje vjere uopće nije sposoban čovjek. Zadatak kršćanstva bio je tješiti one koji trpe, dati hrabrost potčinjenima i slabima, voditi nesamostalne, ograničiti umjerenost, ali ono zapravo lomi jake i čini ih nesigurnima. Umanjuje velika nadanja i sumnjiči veliku sreću i što još sve ne. Kršćanstvo je kasnije čak smatrao i glavnim krivicom za dekadenciju, jer je bilo isključivo. Izmišljalo je neke grijehe da bi moglo nuditi blaženstvo i spas. S obzirom da je bilo isključivo, kršćanstvo je mislilo da je ono jedina istina. I kad se netko s tom istinom ne slaže, onda ga oni odbacuju ili ga kažnjavaju. Što je vodilo u nekakav fanatizam. Kaže Nietzsche, kršćanstvo je protuprirodno, zbog toga svećenike treba slati u popravni dom. Ako je protuprirodno, onda je poročno. Kršćanstvo je porok. Ne bi ni jeo za istim stolom sa svećenikom, nego bi ga izgladnjivao i protjerao u svaku vrstu pustinje. Eto, tako je razmišljao civilizirani čovjek. Svijet bi sigurno bio puno bolji kad bismo izgladnjivali neistomišljenike. Šalim se, naravno. Sarkastičan sam. Toliko za prvu video lekciju. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina, Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Tomislava Reškovca Filozofija, te filozofskom hrestomatijom Branka Bošnjaka Povijest filozofije.